Riječ je o projektu koji će se za početak provoditi u policijskim postajama treće kategorije. To su na području policijske uprave Brodsko-posavske postaje Nova Gradiška, Okučani i Vrpolje. Primarni cilj novog ustroja su uštede. To je prvenstveno zbog toga što radimo u uvjetima smanjenog proračuna. Iz godine u godinu mi zapravo imamo sve manji i manji proračun. Ako se gleda u ukupnom iznosu, to i nije toliko manje koliko je to zaista ono stvarno smanjenje proračunskih sredstava za naše potrebe, gdje jednostavno teško spajamo kraj sa krajem. Teret promjena uglavnom će biti na rukovodećem kadru. Imamo jako puno rukovoditelja i ne treba tu nešto posebno objašnjavati. Jasno je da imamo malo više sposobnih rukovoditelja, imamo i malo manje sposobnih rukovoditelja i tu je želja, znači, da se ipak na površinu dignu oni rukovoditelji koji su pokazali da su sposobni i odgovorni i profesionalni, a da ovaj dio drugi pređe u operativne poslove. Time bi se ujedno ovim pilot projektom pokušao riješiti i još jedan veliki problem u radu policije. Mi zapravo na terenu imamo znatan manjak policajaca, a u kancelarijama i uredima imamo i više nego što treba. Omjer rukovoditelja i nerukovoditelja je negdje 1:4. I složit ćemo se svi vjerovatno da ne treba jedan rukovoditelj na 4 čovjeka, nego taj omjer treba biti puno veći. To bi ovim pilot projektom moglo donijeti i dvostruko više policajaca na terenu, ali i na dužnostima koje su primjerene njihovu pozivu. Nas opterećuju mnogo i razno razni sudovi i druga tijela koji nas vrlo često pokušavaju koriste kao raznosače pošte, sudskih poziva, raznih provjera, što ćemo u buduće i s njima raspraviti i pokušati riješiti da to obavlja neko drugi, jer policajci su preskupi da bi raznašali poštu. Reorganizacija policije, također je istaknuto, neće donijeti otpuštanje policijskih službenika, već samo njihovu veću učinkovitost. Tijekom provođenja pilot projekta neće biti niti promjena u njihovim materijalnim pravima. Ako se nakon 6 mjeseci provedbe model pokaže svrsishodan, primijenit će se i na postaje druge kategorije. S provedbom se u policijskoj upravi Brodsko-posavskoj kreće 3. veljače.